Mislim što bude kod mene na predavanju. Moji studenti malo rade, pa onaj, imaju pametnijeg posla. Vi očigledno imate pametnijeg posla, hoćete nešto naučiti. Shodno tome, pošto sam ja nisam bio je siguran koliko ko zna, ja sam napravio slikovnicu u stvari od pola. Ideja je, pošto apsolutno nesvjestan sam bio toga kako će publika biti, jer znate, ništa ne znate, pa ću ja kratko da prođem kroz nekakvu priču kako smo došli ovdje gdje se sad nalazi. Kao nekakav uvod za kolege koji će malo stručni i tamo da se bavi Amazon web servisima. Ovdje je strane veliko mi je zadovoljstvo i ja ću se s verovatnošću ostati ovdje saslušati vaše predavanje. Ne bliko, nešto ne moći. A danas je popularno, bilo jedno u Hollywoodu, bilo negdje u principu. Odavno ljudi živimo, udobnim kućicama, svijeće, grijemo se. Ono na što bih htio obratiti pažnju sad je, u stvari ovaj dio. Otkud imamo kuću,